Dobrodošli u novo izdanje emisije iz srca Europe. Iz otvorenog studija u Europskom parlamentu u Briselu srdačan pozdrav nakon ljetne stanke i odmora. Radna skupina kluba Europske pučke stranke koja se bavi interkulturnim i religijskim dijalogom u Europskom parlamentu ovoga tjedna organizira konferenciju i razmjenu mišljenja na temu Hrvati i ostali katolici u Bosni i Hercegovini, društveno-politički izazovi zajednice u opadanju. O ovoj temi raspravu će voditi potpredsjednici EPP-a Željana Zovko i Jan Olbricht, a danas u emisiji Srca Europe o Hrvatima i društveno-političkim izazovima govore Željana Zovko, hrvatska eurozastupnica, lijepi pozdrav, i don Željko Matić, direktor Caritasa u Mostaru, koji će također sudjelovati i biti jedan od glavnih govornika. Poštovanje. Pozdrav vama. Gospođo Zovko, koji je naglasak konferencije Europske pučke stranke Hrvati i ostali katolici u Bosni i Hercegovini i društveno-politički izazovi zajednice i što očekujete od te konferencije? Pa evo, znači ja već dugi niz godina djelujem u okviru skupine Europske pučke stranke zadužene za međureligijski i međuvjerski dijalog. To je skupina u okviru naše grupe koja se bavi tim temama kršćana u svijetu, njihovog položaja, a i dijaloga sa ostalim religijama i iz svih onih pitanja kojima možemo poboljšati položaj i crkve i kršćana i kao Europska pučka stranka koja je demokršćanska stranka i koja stavlja u svoje središte obiteljske vrijednosti, pokušavamo na takav način vidjeti kako kroz politiku možemo i pomoći položaj kršćana i katolika i njihov suživot sa svim drugim religijama i vidjeti kako otkloniti sve one probleme s kojima se oni suočavaju. Mi smo u prošlom mandatu u Mostaru uoči dogovora o izbornom zakonu s kojim je Mostar se suočavao, znači dugi niz godina Mostar nije imao izbore, znači 12 godina u Mostaru nisu bili izbori. Išli smo da vidimo na koji način mogu vjerske zajednice pomoći u otklanjanju ovog problema i u jednom dijalogu, znači i kroz taj jedan politički život, na koji način, koji oni imaju pogled, kako se mogu neke sumnje u stvari i neki naći srednji put. Tada smo, tom prilikom smo se susreli i sa don Željkom Majićem koji nas je ugostio u katedrali, u to vrijeme je bio glavni generalni vikar i izuzetno je dao dobar prikaz o toj situaciji, a evo vidjeli smo i poslije, znači Mostarskim sporazumom grad koji je došao u jedan potpuno drugu poziciju koju danas funkcionira, koji provodi projekte i koji pokazuje Bosni i Hercegovini da se može tražiti taj jedan put suživota i jednog balansa i ja sam htjela na ovaj način vidjeti i upoznati moje kolege, znači u ovom novom sazivu, kroz ono što se može u traženju ovog i rješenja za izborni zakon u Bosni i Hercegovini za provedbu, znači izbornih rezultata, da je najmanja zajednica u Bosni i Hercegovini, a to je hrvatska zajednica, znači katolici koji su apsolutno već u dugi niz godina biskupi upućuju apel da je to zajednica u nestajanju, da se obrati pozornost na koji način ova zajednica može pružiti i neko rješenje. I s tim u vidu sam organizirala skupa sa svojim kolegom Janom Olbrichtom, koji je predsjednik ove skupine, znači jedan radni doručak gdje ćemo moje kolege upoznati don Željko Majić, koji je sada ravnatelj Caritasa u Mostaru, znači u Hercegovačkoj županiji, Duvenskoj, da upozna sa svim onim projektima i kako oni kroz konkretan rad, bez velike pomoći države, pokušavaju taj jedan dio ljudi koji je ostao, koji ne može otići. Mi znamo da se mladi ljudi suočavaju sa velikim izazovima kojima i oni su privučeni i odlaze u svijet, a kako one koji ostaju pomoći im, znači i obiteljima i svima onima, a da mi sa ove strane na neki način možemo isto tako im pružiti ruku. Hvala, gospođo Zovko. Don Majić, glavni ste govornik konferencije radne skupine za međukulturni i religijski dijalog o kojem je govorila zastupnica, dakle za dijalog kluba zastupnika EPP-a, o Hrvatima i ostalim katolicama u Bosni i Hercegovini. Pa i vama pitanje,
Koji će biti vaš naglasak na konferenciji te koja su vaša očekivanja od tog događaja u Briselu? Pa, moji naglasci na konferenciji su, mislim, definirani samim naslovom konferencije. Znači, Hrvati katolici u Bosni i Hercegovini, zajednica u nestajanju, u jednoj političko-socijalnoj situaciji, odnosno pred samim tim izazovima. Evo, gospođa Zovko već je i rekla pomalo o situaciji u Bosni i Hercegovini i sa političkog aspekta i tako dalje i doprinosa same crkve, odnosno vjerske zajednica u rješavanju tih pitanja, problema. Jasno da su nama kao crkvi skučeni prostori našega djelovanja, posebno u politici. U politici možemo samo pozivati i stavljati naglasak na provođenje istine i pravde kao temelja i zidova kuće mira, a na socijalnom planu djelovati u onomu što možemo. Evo, ja sam i ravnatelj Caritasa kroz karitativnu djelatnost koja je tako široka, koja često puta baš iz razloga što Bosna i Hercegovina nije funkcionalna država i nema dostatnu, neću reći da nema nikakvu dostatnu socijalnu osjetljivost. Mi kao crkva po našem karitativnom djelovanju, poslanju, u našem pastoralu ulazimo u taj prostor brige za ljude u potrebi od kolijevka do groba. Dakle, naglasci su definirani u temi konferencije. Evo, nadam se da će neki se rezultati pokazati, odnosno da će uspjeti nešto pojasniti i u skladu s tim jesu i očekivanja. Hvala Dano Majić na ovim uvodnim riječima. Gospođo Zovko, nalazimo se u vrlo osjetljivom trenutku za Hrvate u Bosni i Hercegovini. Koje instrumente ima Europski parlament, Europska pučka stranka, te što mogu učiniti članovi radne skupine EPP-a za interkulturni međureligijski dijalog kako bi se stanje Hrvata i ostalih katolika u Bosni i Hercegovini poboljšalo? Evo imamo izuzetno instrumente, u stvari vokalne instrumente. Mi smo i oni koji odlučuju o proračunu i komisije i svih onih koji apsolutno imaju te izvršne instrumente i za implementaciju svega onoga što mi usvajamo ovdje i tijekom godine, znači i za provedbu vanjske i sigurnosne politike. Ja sam upravo i bila u Pragu jučer na toj interparlamentarnoj konferenciji i o svim tim ciljima te naše vanjske i sigurnosne politike. Mi stalno raspravljamo o sigurnosti i ugrozama koje se pojavljuju na granicama s jugoistočnom Evropom, sa svim onim opasnostima sa kojima se Bosna i Hercegovina u ovom trenutku suočava zbog rata u Ukrajini, sve onoga što ruska agresija na Ukrajinu predstavlja kao opasnost da se proširi na samu jugoistočnu Evropu. Imamo jednu zemlju koja je u jednom disfunkcionalnom položaju kao što je Bosna i Hercegovina, gdje je najmanja skupina koja su hrvatski građani, znači oni su građani Europske unije u jednoj apsolutno nezavidnoj poziciji, ali pruža jedan pristup, znači praktični i konstruktivni, na koji način im omogućiti da opstanu, da pruže, znači, primjer svim drugim zajednicama, na koji način se Europa može i biti vidljiva na terenu, jer mi se borimo i s jednom hibridnom kampanjom svih ovih drugih trećih sila koje tamo ne žele Evropsku uniju i koje apsolutno vam pružaju neki drugi pogled na čitavu krizu i u Europi i globalno, a kroz ove projekte, znači i kroz projekat i implementaciju, znači, jednog suživota i kroz socijalne projekte kojima možemo pružiti priliku svima onima koji žele da ostanu, pruža se jedna prigoda da se ta bezvoljnost i ta jedna depresija u kojoj su mnogi građani upali, da se otkloni. Znači, mi ovdje jesmo da bi kroz legislativne dokumente, da bi kroz proračun, a i kroz neku vrstu razgovora i objašnjavanja svim onima koji odlučuju, obratili pozornost kako možemo prevenirati nešto što u budućnosti nam može biti očigledni problem. Znači, s tim u vidu smo išli kada je bio i problem samog donošenja izbornog zakona u gradu Mostaru, koji je, evo, uz asistenciju i Evropske unije, a i tada američke administracije, uspješno sporazum je sklopljen
kao što sam već rekla. Sada vidimo da izborni zakon koji je bio uvjet i za kandidaturu Bosne i Hercegovine za Europsku uniju i koji je ušao u zaključke vijeća da bi trebao, znači, njegovo donošenje biti i signal Europskoj uniji da odobri kandidatski status za Bosnu i Hercegovinu, da se to isto tako desi, ali pokušavamo na različite načine kroz Europski parlament držati tu pozornost na ovom dijelu svijeta. Hvala, gospođo Zovko, na iscrpnom odgovoru. Don Majić, danas ste se u Briselu susreli i sa povjerenikom Varhelijem, te gospodinom Maragosom, šefom odjela za BiH i Kosovo u općoj upravi za susjedstvo i za jugoistočnu Europu. Predstavili ste im vaš projekt o Centru za osobe s demencijom u Bosni i Hercegovini, prvom takvom centru u jugoistočnoj Europi i prekograničnom pilot projektu koji bi obuhvatio korisnike i u Republici Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, a kojeg podržava i vlada Republike Hrvatske. Možete li nam nešto više reći o tom projektu? Evo, vrlo mi je drago da mogu reći široj javnosti, svih gledateljima koji preuzmu ovaj intervju, ovaj naš razgovor. Evo, da sam, još mi je draže da sam mogao danas ovdje u srcu Europe, u Briselu, evo, odgovornim ljudima predstaviti tu našu ideju. Ja bih rekao, nije to samo ideja. Već mi godinama radimo na pitanju demencije. Tražimo načine kako pomoći sve većem broju ljudi koji pate od ove bolesti, možemo tako reći, ovoga problema, kako njima samima, tako i njihovim obiteljima. I osoba sam zahvalan gospođi Zovko što je upriličila ove današnje susrete kako sa povjerenikom, tako i sa direktorom, i gdje sam mogao predstaviti konkretni projekat Centra za demenciju kojega Caritas Hercegovačkih biskupija kani graditi u Grudama. Kako ste sami rekli, taj projekat je projekat koji podržava i društvena zajednica u Hercegovini, jer se nalazi na području Zapadno-Hercegovačke županije, onda vlada Zapadno-Hercegovačke županije. Kako se radi o prekograničnoj suradnji, tu i susjedna naša županija Splitsko-Dalmatinskoj Republike Hrvatskoj, a evo imao sam tu prigodu da projekat predstavim i predsjedniku Hrvatske vlade, gospodinu Andreju Plenkoviću, koji je uistinu dao su svoju političku i svaku drugu potporu ovome. Naime, naš Caritas već 4 godine provodi jedan projekat Ne zaboravi. Zahvala da smo mogli provoditi taj projekat ide Caritasu Austrije i njemačkom Renovabisu, koji su prevencirali taj projekat koji je tretirao problem demencije. I po tom projektu smo mi kroz 4 godine senzibilizirali javnost u Bosni i Hercegovini, posebno u Hercegovini, koja je u nadležnosti Hercegovačkih biskupija, a onda i Caritasa Hercegovačkih biskupija i u Banja Luci. Osim toga, educirali smo kadar koji će raditi konkretno sa osobama sa problemom demencije, kako kroz dnevne centre koje smo otvorili u Mostaru i u Čapljini, tako isto u odjelu za demenciju gdje imamo oko 20 kreveta i koji smo uredili sukladno standardima za brigu oko dementnih ljudi. Nažalost, sve više i više ljudi koji pate od ovoga problema. Mi smo kroz naš rad, kroz istraživanje došli do jednog vrlo visokog broja da bi sada u Bosni i Hercegovini mogli biti negdje oko 150.000 ljudi koji pate od problema demencije. U tom kontekstu nismo mogli ostati gluhi radi ovoga dosadašnjeg ulaganja, kako Caritasa, tako isto tolikih drugih osoba, i tolikih potreba i našega iskustva. Odlučili smo za ovaj centar i drago mi još jedan put to ponoviti, što sam to danas mogao na relevantnim mjestima ovdje u Briselu i predstaviti. Zahvaljujem na prezentaciji ovog vrlo važnog centra za osobe koje pate od demencije. Gospođo Zovko, kao potpredsjednica kluba zastupnika EPP-a te Odbora za vanjske poslove, ali i članica Odbora za kulturu i obrazovanje, vašim aktivnostima i radom promovirate i brojne kulturne manifestacije u Europskom parlamentu. Što zapravo mogu Hrvati i ostali katolici u Bosni i Hercegovini očekivati od vas i vaših kolega
svega u Europskoj pučkoj stranci danas i do kraja mandata Europskog parlamenta sredinom 2024. Pa evo, ja sam već, kao što sam već rekla, organizirala sam i organizirat ću niz kampanja i svega onoga što može osvijestiti moje kolege i sve one koji odlučuju ovdje u Europskom parlamentu o tome što je hrvatska kultura, što je hrvatski izričaj, što je ono što je za Hrvate bitno i što je ono čime su doprinijeli da budu apsolutno jedna dodatna vrijednost i Evropskoj uniji i neizostavno oni koji odlučuju i donose odluke kada se razmišlja o miru i sigurnosti na njezinim vanjskim granicama. Za nas je izuzetno bitno promovirati i činjenicu da Hrvati ne žive samo u Hrvatskoj, nego da su Hrvati konstitutivan narod u Bosni i Hercegovini, koja jeste sastavni dio rješenja mira i stabilnosti i to jeste moja prvenstveno ovdje zadaća, a kako je čitav ovaj teritorij se oslanja, znači imate Splitsko-dalmatinsku županiju koju itekako i promoviram kroz različite kulturne aktivnosti od Splitskog festivala do znači mediteranske hrane i svega onoga što je za turizam bitno za Republiku Hrvatsku. Svega toga ne bi moglo biti da nemamo taj mir i stabilnost koja je itekako potrebna. Znači u ovom vremenu uzburkanom koji dolazi i koji će pred nama biti u narednom periodu, nama je bitno održati tu mir i stabilnost. Nama je bitno održati to zdravo tkivo koje se nalazi sa druge strane granice. S tim u vidu sam ja i se zauzela za IPA 3 projekat, znači za taj fajl kao i su izvjestiteljica i da se on konačno počne realizirati. Znači ti 14 milijardi eura koje smo mi dobili da se projekti i realiziraju moraju biti i sa obe strane županije i sa obe strane granice implementirani, što do sada nije bio slučaj jer sam ja to postavljala pitanje i komisiji. Znači ta distribucija apsolutno nije bila ujednačena i vi morate na neki način dati ljudima razlog zašto ostati na nekim područjima. Misija se ovdje isto tako zalaže za prava Hrvata na čitavom području, za njihovu stabilnost jugoistočne Europe, a mislim da je pred nama za naše građane prije svega sigurnost bitna opstojnost naroda i bitno da imamo u stvari učinkovitost, što i vidimo u samoj Republici Hrvatskoj, tek kad ste u Europskoj uniji, da vi u slučajevima velikih kriza, velikih potresa i svega ona kroz što ga prolazi Europa je puno ugodnije i puno se više osjećate zaštićeno kada ste u granicama Unije koja vam pomaže. Hrvatska će sada ući i u euro i u Schengen, tako da je ispunila sve svoje vanjsko-političke ciljeve, a na nama je ovdje da nastavimo dalje i da privučemo sve one koji apsolutno streme ka tome da budu u okviru te sigurnosne zaštite, jer vremena koja nam dolaze nisu baš lijepa vremena i mislim da je na nama velika zadaća da se tu zauzme. Uistinu, velika je zadaća na svima nama. Hvala, gospođo Zovko. Don Majić, koja je trenutno vaša glavna zabrinutost za Hrvate i ostale katolike u BiH, imajući u vidu ne samo vrlo krhku političku situaciju, već i znatno pogoršanje životnih uvjeta većine stanovništva u zemlji zbog predstojeće europske i svjetske energetske, sigurnosne i socijalne krize koje su zapravo u tijeku. Postoji li riječi ohrabrenja koje možete uputiti našim slušateljima i gledateljima upravo s ovog mjesta iz srca Europe, prije svega Hrvatima i ostalim katolicima Bosne i Hercegovine? Pa evo, mi kao ljudi, razumska bića, dužni smo promatrati situaciju u kojoj smo poslani, u kojoj živimo i jesmo. I sigurno situacija koja je u cijelom svijetu na globalnom području, a onda već kontinuirano desetljećima u našem prostoru, uistinu budi zabrinutost. Na svakom planu, od egzistencijalnog, sigurnosnog i tako dalje. Ali, evo, u isto vrijeme ja sam ovdje svećenik i vjernik. I želio bi snagom vjere reći i pozvati kako naše gledatelje, tako sve ljude, dok dopire ovaj glas, a posebno evo one kojima se obraćamo, a to su Hrvati katolici Bosne i Hercegovine,
da ne gube nadu u Boga. Naša je nada u Bogu i u Bogu imamo baš sve moguće. No, dokle to ispovjedamo nadu Bogu i da je u Bogu sve moguće, mi u isto vrijeme u istinu i računamo na ljude i u osobe u ljudi imamo povjerenja. Imamo i povjerenja u ljude od politike. Kaže se, jedna od definicija politike je da je briga za opće dobro kako pojedinca, tako zajednice, da kako u granicama mogućnosti. Evo, s tom nadom ja sam došao ovdje i sa tom znanjem, je koji ste pomalo povjerenjem, sam došao ovdje u Brisel, evo na poziv grupacije Europske pučke stranke i još jedan pozahvala gospođi Zovku na njezino posredništvu i organizaciji ove konferencije. Evo da predstavim stanje koje zaista je alarmantno, koje je zabrinjavajuće. Hrvati, katolici, dobro kazano, ali nije ništa drugo dobro osim toga. Zajednica su u Bosni i Hercegovini koja nestaje. Drago mi je da ovdje to se primjećuje i da se ovdje želi o tome razgovarati, a znamo i sami da ovo nije bilo kakvo mjesto gdje se samo razgovara i sažaljivo gleda, nego gdje je prostor i mogućnost itekako djelovanja. Pa evo, nadamo se da će se čini ovaj interes koji se pokazuje, da će uskoro i pokazati konkretne rezultate koji će doprinijeti ostanku i boljitku kako Hrvata i Katolika u Bosni i Hercegovini, tako isto da kako i svi drugi koji tu zemlju obitavaju. Hvala, don Majić. I na kraju, gospođo Zovko, koje su zapravo vaše ohrabrujuće riječi kako Hrvatima i ostalim katolicima u BiH, tako i svima onima koji bi mogli pridonijeti ublažavanju teškog stanja i rješavanju otvorenih pitanja u Bosni i Hercegovini? Pa moja ohrabrujuća riječi su u stvari djela. Ja sam i imala, znači nakon ovog izvješća o IPA 3, imali smo jednu veliku konferenciju u Splitu i imala sam nedavno i razgovor sa ravnateljem Splitske klinike, gospodina Meštrovićem, koji želi praviti jedan veliki projekat klinički Splitske bolnice, tako da se kroz ove instrumente, znači kroz dijela, kroz korištenje evropskih fondova, kroz korištenje sve ono što i naš premijer Plenković i radi i čini putem i svojih ministara, putem ove pomoći, znači realizirati da stručno mi imamo ovdje jedan veliku fluktuaciju mladih ljudi koji prolaze ovdje staževe iz Bosne i Hercegovine, iz Republike Hrvatske, kroz naše urede. Znači oni su naučili ove institucije koristiti novac koji nam je na raspolaganju, s druge strane uputiti ljude dole na terenu da je ovdje njihov to novac i da je taj novac njima na raspolaganju. Mi smo danas imali razgovor i povjerenik Varhej koji je izuzetno dobar i sugovornik i izuzetno je prihvatio ovo objeručke i rekao da je to projekat i za jugoistočnu Europu. Znači vidjeti kako kroz jedan praktičan rad koji sam mu prikazala kako neko na terenu, kada vas sistem iznevjeri, kada vi nemate brigu niti pratnju uz sve one nevolje što vas nalaze, tu je Caritas, tu je don Željko Majić, ali im treba pomoći. Znači, kroz jedan konkretan primjer mi moramo ova sredstva koristiti da ne idu na administraciju, da ne idu na neke znači na neke projekte koji nisu vidljivi. Jer Evropa ako nije vidljiva na terenu, ako mali čovjek nije svjestan da mu je ona pomogla u najtežim trenucima kroz koje je prolazio, a ja sam ih prolazila, znači u tim trenucima kada najmilije nemate neko da se za njih pobrine, mi moramo stati uz njih, moramo im naći sredstva i moramo omogućiti da oni imaju sustavno praćenje i sustavno znači potporu i od evropskih fondova. Onda Evropa za svoju vidljivost neće imati problema. Onda nećete imati ni euroskeptike, onda nećete imati ni populiste, nećete imati sve one koji kažu a šta je ta Evropa uradila za mene. Tako da i kroz znači i kroz same IPA 3 fondove koje, znači ta čitava sredstva, mi smo tražili da se poseban dio izdvoji za zdravstvo, jer ono što je najbitnije ljudima, znači što je rekao don Željko, oni ih prate od rođenja do smrti, znači mi moramo to zdravstvo napraviti tako da svaki čovjek koji nema sredstava i koji je, znači u toj potrebi praćen od Caritasa i od ovakvih organizacija,
organizacija može i putem europskih fondova očekivati da neće biti, da će ta socijalna mreža za njega biti tu. Zahvaljujem. Eto, čuli smo Don Majića i zastupnicu Zovko o ovo vrlo važnoj temi položaja Hrvata i ostalih katolika u Bosni i Hercegovini, društveno-politički izazovi zajednice u opadanju, što je bila i tema konferencije radne skupine kluba Europske pučke stranke koja se bavi interkulturnim i religijskim dijalogom u Europskom parlamentu. I time smo na kraju današnje emisije iz Srca Europe. Naši i vaši gosti bili su Željana Zovko, potpredsjednica kluba Europske pučke stranke, EPP i potpredsjednica Odbora za vanjske poslove, i naravno hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu, članica Odbora za kulturu i obrazovanje, i Don Željko Majić, direktor Caritasa iz Mostara. Bilo je to sve za danas iz Europskog parlamenta u Briselu. Hvala vam na pozornosti. Ja sam Alen Legović. Želim vam sve dobro. Pratite nas i na kanalu YouTube. Vidimo se i čujemo uskoro iz Srca Europe.